Lijep pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama, u nastavku donosimo sljedeće vijesti. U posljednja 24 sata 6 novih slučajeva zaraze koronavirusom, čak 4 iz Brodsko-posavske županije. Svi su radnici koji su se u Hrvatsku vratili iz Švedske i Njemačke. Povratak svih prodavača na tržnice. Nakon 2 mjeseca konačno su dozvolu za rad dobili i prodavači tekstila. Bjelkovac u općini Nova Bukovica do kraja godine dobit će novi društveni dom. Gradi se općinskim novcem, a veseli mu se svih 50 stanovnika. U posljednja 24 sata u Hrvatskoj je potvrđeno 6 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a umrle su 2 osobe. Izvijestio je Nacionalni stožer civilne zaštite na konferenciji za medije. 4 novo oboljelih je iz Brodsko-posavske županije, a po 1 je novi slučaj u Osječko-baranjskoj i Splitsko-dalmatinskoj županiji. Sve 4 zaražene osobe u Brodsko-posavskoj županiji su srednje životne dobi i s blagim simptomima, kazao je danas ravnatelj Slavonsko-brodske bolnice Josip Samardžić. 2 od njih su stigli iz Njemačke, a 2 su iz skupine od ukupno 15 osoba koje su se jučer iz Švedske vratile u Hrvatsku. Prema riječima ravnatelja Županijskog zavoda za javno zdravstvo Ante Cvitkovića, za 12 od 15 povratnika iz Švedske nalazi su negativni, dok se za 1 osobu ponavlja testiranje uzoraka. U Slavonsko-brodskoj bolnici trenutno je 6 pacijenata pozitivnih na koronavirus, od toga 2 imaju srednje tešku kliničku sliku. Nitko od pacijenata nije na respiratoru. U posljednja 24 sata, kao što smo rekli, umrle su još 2 osobe, i to muškarac u KBC-u Split, rođen 1963. godine, a u klinici za infektivne bolesti muškarac rođen 1977. godine. Time je ukupan broj umrlih od koronavirusa 99. Hospitaliziranih ima 15 manje, što znači da su u bolnici 102 pacijenta, od kojih je 5 na respiratoru. Ukupan broj ozdravljenih u Hrvatskoj je 2011, a ukupno su na današnji dan bolesna 132 pacijenta. U samoizolaciji je 471 osoba. Iako su odlukom Nacionalnog stožera civilne zaštite tržnice koje ispunjavaju higijenske i sigurnosne uvjete započele s radom još 9. travnja, povratak nije bio omogućen svima. Od tog dana na tržnicama građani su mogli kupovati voće, povrće i cvijeće, no nedostajali su prodavači koji se bave prodajom tekstila i obuće. A upravo oni su se tek početkom ovog tjedna vratili svom uobičajenom radnom mjestu i tako nakon 2 mjeseca ponovno otvorili svoje štandove. Nešto više od 2 mjeseca prodavači tekstila i obuće na gradskoj tržnici u Virovitici čekali su na svoj povratak u uobičajenim navikama. S obzirom da im je to jedini izvor prihoda, Valerija i Mirjana jedva su dočekali povratak na tržnicu, gdje će kupci, među raznolikom ponudom odjeća i obuće, opet moći pronaći nešto za sebe. Mi nismo radili od 15.3. Bili smo doma bez ikakvih primanja što se tiče, jer nam je ovo jedini posao obiteljski gdje živimo nas 4 od toga. Znači, samo se isključivo s time bavimo. A mušterije se pomalo vraćaju i nadamo se da će se vratiti dalje. Zadovoljna sam povratkom. Polako se vraćaju, još ne znaju točno da smo pošli raditi, ali se polako vraćaju. I sretni su, kao i mi. Jer odlukom Nacionalnog stožera početkom ovog tjedna i njima, kao prodavačima tekstila, omogućen je povratak na tržnicu. A time je i gradska tržnica u Virovitici opet ispunjena do posljednjeg mjesta. Od voća, povrća i cvijeća sve do tekstila. Konačno je sve profunkcioniralo u punoj snazi, znači vratio nam se i tekstil i obuća i što smo spomenuli i odjeća. Svi, znači, voće, povrće i tako dalje, znači tržnica je sad u punoj snazi, da tako kažem, znači radi se maksimalno. A dok je gradska tržnica bila zatvorena zbog pandemije koronavirusa, stariji dio je obnovljen, čime su prodavačima poboljšani uvjeti poslovanja.
Dok je tržnica bila zatvorena s obzirom na mjere, znači COVID-19 i sve što je bilo propisano, mi smo se odlučili za ulaganja uz naravno smanjene jako prihode koje smo imali, ali smo se ipak odlučili. Ulaganja su bila vrijednosti oko 300.000 kuna s PDV-om. Znači tržnicu osim pločica smo skoro u cijelosti i zatvorili, tako da kažem, jer na godinu nam je plan i uvesti grijanje. Zbog povoljne epidemiološke situacije, a uslijed popuštanja mjera, od idućeg tjedna s radom započinje i Virovitički buvljak i autosajam, koji ove godine slavi svoj 8. rođendan. Od jučer nam je dopušteno i da imamo sajam, odnosno naš buvljak Virovitički, s obzirom na situaciju da mi se ona relativno, bio je plan, mi smo planirali, ali nam je to rečeno, znači praktički pola tjedna, mi ćemo ipak krenuti s najavama, jer već su se neki, znači naši prodavatelji isplanirali za druge sajmove, tako da ćemo mi od idućeg nedelje pokrenuti maksimalno i buvljak. I evo, mislim da će biti sve ok, naravno isto uz pridržavanje svih mjera. A od djelatnosti kojima upravlja Virovitička tvrtka Poslovni park, za sada se jedino kino neće otvoriti. S obzirom da novih projekcija filmova za sada niti nema, ističu da građani ponovno otvaranje kina i puštanje najnovijih filmskih naslova mogu očekivati čim se oni pojave na tržištu. Izgrađena komunalna infrastruktura preduvjet je za ostanak ljudi u malim slavonskim selima. Tako razmišljaju u općini Nova Bukovica i trude se osigurati jednake uvjete života svojim mještanima u svih 8 naselja. Siromašan proračun od samo 10 milijuna kuna ne može pokriti sve njihove želje, pa brojne projekte nominiraju i na državne ili europske fondove. Izgradnja društvenog doma u Bjelkovcu nije prošla na natječaju na koji su ga prijavili, no nisu odustali. Ove su godine više od 400.000 kuna za tu namjenu osigurali iz općinske blagajne. Mir i tišina u jednom od manjih naselja općine Nova Bukovica. Bjelkovac ima tek 50 stanovnika, no okružuje ga nepregledno prirodno bogatstvo. I baš je to, kažu oni koji žive ovdje na istoku Virovitičko-podravske županije, razlog ugodnom životu. Mirno, super, lijepo, jako. Priroda, okruženi smo jako lijepom prirodom, imamo blizu rijeku i jako nam je lijepo ovdje. Biće još ljepše kad završi izgradnja društvenog doma. Bjelkovac je jedno od 8 naselja u općini Nova Bukovica koje nema prostore za okupljanje i druženje stanovnika, pa su tome odlučili stati na kraj. Proljeto smo napravili dječje igralište, pošto se ovdje nalazi i stajalište za školski autobus, da djeca mogu ovdje nekako provesti to i vrijeme đačko, a i mjesni dom gdje će mještani moći obilježiti neke svoje važne događaje. Nadamo se što više rođendana i rođenja, a što manje njih tužnih. Nedostajao nam je dom, imali smo dom u Dobroviću kojim smo se služili, tako reći, dok nije bilo ovoga ovdje, ali većinom po kućama, tako da smo morali sve iz kuće morate maknuti van dok se nešto slavi, pa je onda to problem. Ovako sad ćemo imati prostor gdje ćemo imati svoj prostor za bilo kakva slavlja. Građevinski radovi počeli su prije mjesec dana i napreduju prema planu. Ovo je sad zapravo prva faza gdje ćemo ga izgraditi do skoro gotovosti. Potpunosti plaća općina, proračun općine Nova Bukovica. U proračunu smo ga i predvidjeli za 2020. godinu. S tim da smo se javili na Ministarstvo graditeljstva i na Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Zbog nekih razloga nismo prošli, nismo zadovoljni s tim naravno, ali bez obzira na to mi smo se odlučili da ćemo ga sagraditi i ide to jako dobrim tempom. Pod krovom bi 90 kvadrata trebalo biti do kraja godine, a za tu prvu fazu općina je izdvojila 450.000 kuna. Biće gotovo, znači vanjska stolarija, unutarnja, krovište, limarija, priključili smo i vodovod, to smo naknadno i kanalizaciju, tako da će nam biti preostajati samo da ga iznutra još onda opremimo i uredimo. I opremanje će, kaže, prijaviti na financiranje s državne razine, no ako ne prođu, opremit će dom vlastitim novcem sljedeće godine. Nadaju se da će ulaganjem u infrastrukturu uspjeti zadržati stanovnike na tome području, pa pokušavaju, naglašava načelnik Bračun, podjednako ulagati u sva naselja. Najveći nam je problem zapravo izgradnja kanalizacijske mreže koja je u nadležnosti Ministarstva poljoprivrede i Hrvatskih voda. Evo, mi smo ove godine završili dio nogostupa u Kolodorskoj ulici u Novoj Bukovici i sad smo
Dobili smo 100.000 kuna također na dalje izgradnje nogostupa isto u Novoj Bukovici i ulici Tomislava Mikića, hrvatskog branitelja, gdje ćemo mi još uz jednu kratku ulicu Matije Gubca imati cjelokupnu Novu Bukovicu pokrivenu nogostupima gdje god je prošao vodovod, odnosno kanalizacija. I čekamo dalje zapravo faze kanalizacije da možemo pokriti dalje. Nominirali su, naglašava, izgradnju nogostupa u Miljevcima u kojima su lani dogradili Hrvatsko-slovački dom. Napravljena je energetska obnova društvenog doma u Bukovačkom Antunovcu, dogradnja i adaptacija domova u Breziku i Dobroviću, u kojemu se planira dom osvježiti novom fasadom, urediti kuhinju i dječje igralište. Isti društveni dom kao ovaj u Bjelkovcu dobit će i mještani Gornjeg Viljeva. Njegovu će gradnju financirati Ministarstvo poljoprivrede iz programa ruralnog razvoja. Dobili smo odluku da je administrativna provjera prošla, čekamo potpisivanje ugovora i provođenje daljnje nabave i izgradnju. To je zapravo mjesto koje ima dom, koje je najmanje, ali zapravo dom više nije siguran uopće za ulazak unutra. Puno se radi, kaže načelnik Bračuni, na razvoju pametne općine, odnosno informacijskih rješenja koja će ubrzati i tehnološki unaprijediti poslove općinske uprave. Sve to uspijevaju s proračunom od tek 10 milijuna kuna, pa je pomoć države u provođenju projekata itekako dobrodošla. Vrijeme će sutra biti djelomice, a u Dalmaciji i pretežno sunčano. Na večer i osobito tijekom noći sa sjeverozapada je izgledno postupno na oblačenje s kišom i lokalno izraženijim pljuskovima s grmljavinom. Puhat će umjeren jugozapadni i južni vjetar, u Slavoniji i Baranji jugoistočnjak, a na sjevernom Jadranu većinom jugo. Kasno navečer vjetar će u sjevernim područjima okrenuti na sjeverni i jačati. Jutarnja temperatura zraka bit će od 8 do 12, na Jadranu od 14 do 17, a najviša dnevno uglavnom od 22 do 27 Celzijevih stupnjeva. Povoljne biometeorološke prilike će se cijelog dana zadržati na južnom Jadranu, a u prvom dijelu dana i u ostalim hrvatskim područjima. No niti manje pogoršanje, koje će osjetiti uglavnom meteoropati i kronični bolesnici u drugom dijelu dana, neće uzrokovati veće tegobe. Na otvorenom im se preporuča umjerena tjelesna aktivnost. Moguća je razdražljivost i slabija koncentracija te noću nesanica. U nedjelju u noći i ujutro, prema prognozi Državnog hidrometeorološkog zavoda, očekuje se prolazno na oblačenje s pljuskovima, grmljavinom i povremeno kišom, a oborina će postupno prestajati tijekom nedjelje prije podne. U ponedjeljak i utorak na kopnu neće biti posve stabilno, pa je moguć pokoj pljusak ili malo kiše, a na Jadranu će biti pretežno sunčano. Temperatura zraka bez veće promjene. Toliko za danas, gotov je dnevnik. Hvala vam na pozornosti, poštovani gledatelji. Do ponedjeljka, lijep pozdrav!